Srdečne pozdravi u ime Hrvatskog književnog društva iz Rijeke. Hvala na gostoprimstvu. Od sebe započeti. Ako život osvijetliti želiš, od sebe ćeš započeti. Umiroviti do mira, od glave do pete. Srcu otkriti da diše do srca svemira. Ljubav poput snijega odpršiti do bjeline oblaka. Jer mir širiti do bližnjega, od sebe ćeš započeti. Thank you.